Dobar dan, ja sam Filip iz Auto Zubaka, a ispred nas se nalazi Toyota Corolla u Luna paketu opreme. Vozilo ima 163.500 km, a vozilo je pokretano dizelskim agregatom 1.4D4D sa 66 kW i 90 konjskih snaga koje je upareno sa 600-stupanjskim ručnim mjenjačem. Od vanjske opreme izdvojili bi LED dnevna svjetla, svjetla za maglu, na stražnjoj strani imamo svjetla u LED tehnologiji, kameru za vožnju unazad. Osim normalnih tragova korištenja, na vozilu nema nijedno vidljivo oštećenje. Pa pređimo na unutarnju opremu. Od unutarnje opreme izdvojili bi dodirni ekran, automatski klima uređaj sa dvije zone, multifunkcionalni upravljač presvučen kožom i tempomat. Na stražnjoj klupi imamo naslon za ruke i nasloni stražnje klupe su preklopivi i djeljivi. U prtljažnom prostoru imamo rezervni kotač smanjenih dimenzija. Za sve informacije o ovom vozilu, kao i načine financiranja, slobodno nam se obratite u najbližu poslovnicu Auto Zubaka ili na kontakt telefon 0800 5432.